Danas smo razgovarali oko nekoliko tema, prije svega onih sistemskih koji su važni za sistem socijalne zaštite u Republici Srpskoj. I kada govorimo o tome, mislim na potpisivanje i formiranje jednog memoranduma o saradnji u oblasti socijalne zaštite u skladu sa Zakonom o specijalnim paralelnim vezama između Republike Srbije i Republike Srpske. Druge teme koje su nam također od interesa vrlo važne, one će se danas operativno i dalje razrađivati, a to je podrška u formiranju Zavoda za socijalnu zaštitu u Republici Srpskoj, planu transformacije ustanova koja zbrinjavaju djecu bez roditeljskog staranja i naravno ono što je od interesa za nas i u pravac u kojem idemo, a to je Zakon o socijalnoj karti i aktivnosti po tom pitanju, odnosno primjena i priprema cijele IT infrastrukture kako bi ovaj projekat zaživio. Međutim, ono što po nama oboma je svakako važnije, da smo razgovarali o tome kako da unaprijedimo saradnju konkretno udruženja lica sa invaliditetom, kako da promovišemo ih u javnosti, kako da damo svakako javnosti dovoljno prostora da građane informišu o svim onim sjajnim uspjesima i sjajnim aktivnostima koje ova lica rade, bilo da se radi o kulturno-umjetničkim ili sportskim aktivnostima i svakako da će to biti nešto što ćemo vrlo brzo realizovati, nadam se u toku ovog mjeseca i narednog, oko određenih planskih aktivnosti koje ministarstvo kojim gospođa Darija svakako rukovodi. Tako da evo, zahvaljujem se još jednom na prijemu. Pored ovoga, ja sam danas imao i sastanak u Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, smo razgovarali o aktualnim epidemiološkim temama, svakako vrlo uspješna zvanična posjeta Republike Srbije.